Bismillahirrahmanirrahim. Braćo i sestre, čestita omladino. 20 godina je od genocida nad Bošnjacima u Srebrenici. Govoriti o Srebrenici i srpskom genocidu nad Bošnjacima naša je obaveza i ujedno velika odgovornost, pogotovo što je to bila takozvana zaštićena zona koju je izdala međunarodna zajednica. U memorijalnom centru Potočari sutra, ako Bog da, nakon podne namaza biti će klanjana dženaza i biti će ukopano 136 ekshumiranih i identifikovanih šehida Srebrenice. Večeras mi u Zenici učimo dovu uzvišenom gospodaru Allahu Đalešanuhu i molim vas da riječima amin i dignemo ruke i zamolimo Allaha Đalešanuhu učenjem dove sa ovim riječima. Bože milosni, učimo ovu dovu jer tvojih robova glasovi nas zovu, da se samo Bogu jednom, gospodaru neba i zemlje, klanjamo i pomoć tražimo, da nam pokaže put oni koji su obdareni istinom i pravdom i snagom, da upamte da je Srebrenica zjenica našega oka, što ga majka suzama isplakala, ne bi li vidjela zašto i kako sina joj ubiše. Oni koji dušu nemaše, onoga dana kada je i nebo plakalo i zemlja kada se tresla od stida i srama pred Bogom i svijetom, pred suncem i zvijezdom Danicom koja je vidjela nevino čedo kako umire pred ubicom koji je pjevao pjesmu krvnika. Ali mi nismo ovdje večeras radi osvete, jer to nije nauka naše vjere. Ovdje nismo ni da zločin opraštamo. Mi smo ovdje da se zna da je istina naša snaga, da je pravda naša sudbina, da je ljubav naša nada, da je mir naša poruka, da je Bosna naša domovina, da je Srebrenica zvijezda koja budi savjest onih koji dadoše mač nasilniku da ubije nevina čovjeka, koji je kroz plač govorio: moji potomci neće se sjećati riječi neprijatelja, ali se hoće sjećati šutnje prijatelja. Zato molimo Allaha milostivog da majkama Srebrenice podari sabur, a prijateljima našim volju i snagu da nasilnicima oduzmu mač, jer plač nevinog djeteta je grijeh kojeg ne može ponijeti plemenita savjest čovječanstva. Molimo te, Bože, da tuga bude nada, da osveta bude pravda, da majčina suza bude molitva, da se više nikada i nikome ne ponovi Srebrenica. O Allahu, ti si gospodar, jer drugog Boga osim tebe nema. Bože, neka je salavat i selam na poslanika Muhammeda alejhi selama, na njegovu porodicu i njegove ashabe, i neka je naša zadnja dova: hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lidalillahi al-Fatiha.